Sjedi ti je do gor, sjedi. Sjedi ti je. Može igrat, ajde igraj. Ne može branit, ne možeš ti branit. Ne možeš ti branit. Sudija ne obraće pravi, on voli da se grli. Dajte bedu, čovjek. Iziđi još, iziđi. Ovo vrijeme za dvije strane. Da se vodi. Bravo, ne daj im da se šetaju. Daute! U prvoj utakmici sastaće se ekipe 27. maj Usići i Mladost Usići. Dok bude završen žrijeb, mi ćemo svakako sve parove ovdje pročitati, ali evo ekipe iz Usića da se pripreme za prvu utakmicu.
Na pałac!